teško je dokaz da se planira graditi kod KPC-a Zagreb spalionica za medicinski infektivni otpad, koja je demonstracija po samoj studiji zapravo je relativno blizu stambenih objekata, odnosno kuća, već se pokreću čak i grupe građana koje planiraju i prosvjedovati protiv toga. Kako je vaš stav o tome, s obzirom da nismo primijetili ni da su KBC, ni ministarstvo, pa ni grad Zagreb, da se barem javno obavijestili o nečem tako? Prije svega je šokantno da su građani morali izvijestiti javnost. Ja sam negdje sinoć saznao za to od sugrađana. Niti ministarstvo, niti grad Zagreb, niti KBC Rebro nije izvijestio, što je jednostavno neshvatljivo, pogotovo kad mi u gradu Zagrebu trenutno imamo najtransparentniju gradsku vlast na svijetu. Mislim da transparentnije nema prema tome kako se oni tituliraju. Međutim, vrlo jasno, grad Zagreb, Hrvatska ima negdje oko 60 bolnica, čini mi se, i problem spaljivanja medicinskog otpada nije zagrebački, to nije problem KBC Rebro, to je problem Republike Hrvatske. Mislim da to treba jedinstveno riješiti na razini Republike Hrvatske, ali nikako ne na Rebru, nikako ne u Maksimiru. Prema tome, nije mjesto nikakvoj spalionici, a pogotovo ne medicinskog otpada u gradskoj četvrti Maksimir, niti na Rebru. Pa evo, ja kao gradski zastupnik sam se oglasio, sasvim sigurno ćemo se potruditi, ukoliko se nestane s tom aktivnošću, da to bude tema i gradske skupštine. A što će učiniti gradonačelnik, žao mi je što nije do sad obavijestio javnost, ali to je nekako njegova specijalnost da one bitne informacije, kao što je ovo pojeftinjenje teleoperaterima, prešuti.